radoste, radoste, kad se smiješ. Kad je neko vedar i smije se. Ja sam radostan kad perem zube. Jesam ti radostan kad grizeš nogte? Nisam. Radost je slušati emisiju za djecu Kocka Vedrine. Subotom u 10.15. Kažu kako nema čarobnijeg mjesta od knjižnice. Tu možeš biti što god želiš. U knjižnici možeš stići do bilo kojeg mjesta gdje se možeš zamisliti. Velika je moć prostorije ispunjene knjigama. Bit je knjižnica obrazovanje, a i zabava. One rađaju utočišta, one su mjesto pristupa informacijama. Samo postojanje knjižnica pruža nam najbolji dokaz da možda još uvijek postoji nada za budućnost čovjeka. Jutrošnju emisiju posvećujemo, kako ste već mogli zaključiti, dragi slušatelji, knjižnici. I to ne bilo kojoj, nego knjižnici Ljubuški, odjelu javne ustanove Kulturno-športskog centra Ljubuški. S nama jutros voditelj knjižnice gospodin Ivica Vizintaner, koji će nam i predstaviti njihovu knjižnicu. Dobro vam jutro i dobrodošli u Kocku Vedrine. Dobro jutro, srdačan pozdrav vama i vašim slušateljima. Evo, gospodine Vizintaner, već smo se u samom uvodu dotakli osnovne uloge i značaja knjižnice. Što je po vama svrha knjižnica uopće? Dakle, ja bih ponajprije pojasnio da pojam knjižnica obuhvaća ustanovu koja prikuplja, sređuje, čuva i daje na korištenje knjižničnu građu, te pruža raznolike knjižnične usluge svojim korisnicima. Dakle, u ovom modernom vremenu u kojem svakodnevno bilježimo napredak tehnologije, što dakako ima svoje pozitivne strane, sve knjižnice diljem svijeta osjete, nažalost, da se manje posjećuju, da se manje čita. Stoga je neophodno, kako to Papa Ivan XXIII. Reče uoči Drugog Vatikanskog sabora za crkvu, otvoriti prozore i vrata da se knjižnice prozrače. Dakle, približiti knjižnicu žiteljima u sredini u kojoj ista djeluje, ukazati zapravo na njezine blagodati, jer ona je riznica kulture i baštine. Neiscrpni izvor znanja, a to je moguće postići među ostalim upriličavanjem raznovrsnih kulturnih, društvenih i edukativnih manifestacija. I upravo to knjižnica Ljubuški čini posljednjih godina veoma intenzivno, što je dakako prepoznato od strane žitelja grada Ljubuškog, ali ujedno i šire. Zapravo, evo, i vaš poziv je pokazatelj da ste vi prepoznali naš kvalitetan i odgovoran rad prožet s mnogo entuzijazma i ljubavi. Da. Možete nam kazati otkad postoji knjižnica Ljubuški? Koliko broji članova? Prva knjižnica u Ljubuškom osnovana je 1937. godine, dakle ove godine slavimo 84 godine od utemeljenja, odnosno rođendan. I istaknuo bih da knjižnica Ljubuški, kao što je naglašeno na početku emisije, od 2014. godine djeluje u okviru javne ustanove Kulturno-športski centar Ljubuški. Ovom prigodom pozdravljam sve djelatnike spomenute ustanove, nadasve knjižničarke na čelu s ravnateljom gospodinom Ivanom Bebekom. Imamo preko 400 članova, članstvo će zasigurno rasti, budući da ulažemo značajan trud da ponukamo žitelje da se učlane u knjižnicu i koriste blagodati kojima ista obiluje. Izuzev kulturnih manifestacija, upriličavamo akcije besplatnog učlanjivanja za različite kategorije društva. Podsjetio bih da smo u tekućoj godini upriličili akciju besplatnog učlanjivanja za umirovljenike, zdravstvene djelatnike, polaznike dječjih vrtića, a i brojne akcije prestoje tijekom tekuće godine, stoga s pravom mogu konstatirati da će članstvo zasigurno rasti. Ne sumnjamo. Sad nešto o građi knjižničnoj u vašoj knjižnici. Koliko imate naslova i koliko rukopisa? Dakle, knjižnica Ljubuški raspolaže s uistinu zavidnim knjižnim fondom, preko 20.000 bibliotečkih jedinica, što je zaista pravo bogatstvo, obzirom na umanju sredinu kao što je grad Ljubuški. Zahvaljujući kupovini novih naslova, potom donacijama knjiga od strane žitelja
i razmjenama koje počesto iniciramo, kao što bijaše posljednja u nizu s Narodnom knjižnicom Ljubinje, knjižni fond knjižnice se kontinuirano obogaćuje. Koja je uloga knjižnice u vašem gradu? Već ste se evo dotakli donekle te teme, ali evo da nam sad to onako lijepo sve opišete. Koja je točna uloga knjižnice u gradu Ljubuškom? Evo dakle, kao što ste i sami konstatirali, već velikim dijelom sam odgovorio na vaš upit. Dakle, konstatirao bih da je osnovna uloga prikupljati, čuvati i davati na korištenje knjige koje su kulturno blago našeg zavičaja, ali nada sve sudjelovati u odgojno-obrazovnom procesu, a i oplemenjivati kulturno-društveni život na području grada Ljubuškog. Evo, znamo, imamo saznanja kako provodite različite aktivnosti i djelujete neumorno na polju kulture. Organizirate promocije knjiga, izložbe, pjesničke večeri, tečajeve, edukativne radionice, različite vrste druženja. S pravom možemo kazati kako ste središte kulturno-društvenih događanja. Što vas pokreće i motivira na takvu raznovrsnost djelovanja? Kao što rekoh, kontinuirano nastojimo oplemenjivati kulturno-društveni život na prostoru grada Ljubuškog upriličavanjem brojnih i raznovrsnih kulturnih manifestacija, tečajeva, akcija, izložbi, edukativnih i kreativnih radionica, pjesničkih i književnih večeri, promocija knjiga i što šta drugo. Uglavnom, nastojimo da bude na pretek događaja i da zastupimo sve kategorije društva, tako da svatko može pronaći ponešto za sebe. Istaknuo bih činjenicu da smo u posljednjih 5 godina upriličili preko 200 kulturnih društvenih manifestacija, što je zaista jedna impozantna brojka. Protekle godine, premda ista bila obilježena, kao nažalost i ova, pandemijom prouzrokovanom s koronavirusom, i mada smo bili primorani zatvoriti svoja vrata, doslovice 2 mjeseca, upriličili smo 32 kulturna događaja, sukladno izrečenim higijenskim i epidemiološkim mjerama. U tekućoj godini već smo upriličili 16 kulturnih događaja, a sukladno planu i programu rada knjižnice Ljubuški u tekućoj godini predvidjeli smo upriličiti preko 50 kulturno-društvenih događaja. Dakle, s pravom možemo konstatirati da smo postali središte kulturno-društvenih događaja na području grada Ljubuškog. Zapravo, mi samo radimo. Dakle, nastojimo kvalitetno i odgovorno, ispričavam se, s mnogo entuzijazma i ljubavi raditi na svojoj trajnoj misiji zadaći oplemenjivanja kulturno-društvenog života na području grada Ljubuškog. U tome smo podosta uspješni, to je prepoznato u gradu, ali i šire. Pokazatelj tome su brojni pozivi medija s područja cijele Bosne i Hercegovine, koji hvale naš angažman na kulturnom polju. I upravo sva ta silna podrška i pohvale zapravo potiču nas da budemo još bolji, kvalitetniji, da više radimo, da zapravo nadmašimo sve ono što smo radili protekle godine i da zadovoljimo potrebe naših žitelja. Ovom prigodom ja bih pohvalio i grad Ljubuški na čelu s gradonačelnikom gospodinom Vedranom Markotićem, koji je prepoznao naš rad i vrlo rado podržava sve naše brojne kulturne manifestacije svojim pokroviteljstvom. Također pohvalio bih i zahvalio svim našim sudionicima, dakle ravnateljima vrtića, osnovnih i srednjih škola te umirovljeničkih domova na iznimno dobroj suradnji u tekućoj, ali ujedno i prethodnih godina, i radujemo se dakle budućoj uspješnoj suradnji. Evo sada ćemo malo predahnuti uz jedan glazbeni broj. U drugom dijelu emisije također nastavljamo sa predstavljanjem knjižnice Ljubuški. Tajne i sve zamke u životu, kako doći do zvijezde sjajne, kako
skrila si meni fore na svom listu od papira. Nastavljamo dakle sa predstavljanjem Gradske knjižnice Ljubuški. S nama je gospodin Vizintaner koji će nam i u drugom dijelu emisije govoriti o širokom spektru rada i djelovanja ove knjižnice. Gospodine Vizintaner, koje biste događanje u vašoj knjižnici posebno izdvojili? Na što ste ponosni? Dakle, događaje je neophodno osmisliti, inicirati, potom dakako i organizirati, a znano vam je da je neminovno uložiti podosta vremena i rada kako bi se događaj uspješno realizirao. Na koncu, hvala Bogu, uvijek bude uspješno na radost sudionika i posjetitelja, ali dakako i na našu radost. Na pretek događaja smo organizirali i svaki je poseban na svoj način. I svaki ima svoju publiku. Zadovoljna publika, potom i pohvale koje uslijede poslije događaja čine čovjeka ponosnim i dakako motiviraju na daljnji još kvalitetniji i odgovorniji rad. Svake godine nastojimo događaje podići na veći nivo, nadasve one tradicionalne događaje, među kojima bih izdvojio primjerice predstojeću 6. po redu pjesničku večer ljubuških srednjoškolaca. Posrijedi je manifestacija pod nazivom Ljubuški u meni pjesma. To je večer posvećena ljubuškim srednjoškolcima na kojoj isti pjesmom čestitaju rođendan svome gradu. Evo, da nam kažete, da eventualno najavite neke buduće planove, aktivnosti. Spomenuli ste u prvom dijelu emisije kako imate u planu nekih 50-ak događanja, pa evo da nam nešto najavite. Dakle, izuzev spomenute tradicionalne 6. po redu pjesničke večeri ljubuških srednjoškolaca, istaknuo bih da idući tjedan predstoji otvaranje skupne izložbe slika nastalih na likovnim kolonijama upriličenim na vodopadu Kočuša 2019. i 2020. godine. U tekućem tjednu, konkretnije jučer, okončan je 4. ciklus besplatnog tečaja crtanja i slikanja u knjižnici Ljubuški za djecu i odrasle. Ovom prigodom zahvaljujem profesoru Juri Paponji na uspješnom rukovođenju tečajem. U dogledno vrijeme, dakle, predstoji i izložba slika nastalih na istome. Nagovijestio bih i radionice 3D printanja za osnovnoškolce koje su zapravo već i započele, potom kreativnu radionicu pisanica za polaznike dječjih vrtića i postavljanje dvometarske pisanice oslikane motivima grada Ljubuškog u gradski park. Dakle, uglavnom pregršt raznovrsnih kulturno-društvenih događaja predstoji do konca tekućeg mjeseca, a nadasve u tekućoj godini. Doista pohvalno. Evo kako je ovo emisija za naše najmlađe slušatelje. Znamo da je za odgoj i obrazovanje naših najmlađih, osim roditelja i nastavnika, znamo da veliku ulogu imaju upravo knjižničari. Svojom pristupačnošću, svojim stvaranjem navika, čitanja i praćenja literature i evo organiziranjem različitih vannastavnih aktivnosti, pa možda da nam se vi osvrnete na to, kako vi gledate na to sve. Ponajprije pohvalio bi svoje kolegice knjižničarke koje su veoma ljubazne u radu s korisnicima naših usluga. Svojim pristupom, radom nastoje dati svoj obol odgoju i obrazovanju naših najmlađih.
istaknuo bih da svi navedeni, brojni i raznovrsni događaj koje upriličavamo upravo za najmlađe po najviše, imaju upravo svrhu da kod istih stvorimo naviku posjećivanja i korištenja usluga knjižnice. Na početku svakog događaja zapravo po najprije najmlađe upoznamo s blagodatima knjižnice, ponukamo ih da čitaju, da se učlane i da kako koriste naše usluge. Evo, gospodine Vizintaner, nekakva poruka za kraj, možda za naše najmlađe slušatelje. Ne bih želio da zvuči kao fraza, već činjenica. Knjiga je izvor znanja. Dakle, ništa ne može nadomjestiti onaj osjećaj knjige u ruci, njezin miris, okretanje stranica, hrapavost papira. Čitanje nas odvodi u jedan novi svijet, možemo reći. Odabirući žanr koji nam je zanimljiv, na jedan način odabiremo prijatelje s kojima se družimo dan, tjedan, mjesec, odnosno određeno vremensko razdoblje tijekom kojeg čitamo knjigu. Knjige su ovdje da bi nas opustile, podigle nam raspoloženje, dale nam ideje za poboljšanje svoga života, da bismo uz njih maštali i putovali, da bismo potaknule, dakle one nas u konačnici potiču na istraživanje ili učenje o različitim kulturama, državama, ili da bismo razvijali svoj riječnik izražavanja. Čitanjem otkrivamo kako drugi ljudi žive, koji krajevi su siromašni ili bogati, te koliko smo sretni s onim što imamo. Dakle, čitanjem sami postajemo bolji jer nas čitanje obogaćuje, a to je zapravo i najbolja prednost čitanja knjiga. Gospodine Vizintaner, evo, hvala vam na ovom razgovoru, na predstavljanju, na dolasku. Hvala vam što ste se ovdje, znači, što ste predstavili svoj rad u Kocki Vedrine, što ste predstavili Gradsku knjižnicu Ljubuški, za koju slobodno možemo kazati kako je ne samo mjesto puno knjiga, nego i nešto puno više. Mi vjerujemo kako će i u budućnosti to biti mjesto društvenog razvoja vaše zajednice i kako ćete vi to svojom otvorenošću i dostupnošću i dalje poticati, i vaše kolege, naravno. Hvala vama što ste prepoznali naš rad i pružili priliku da prezentiramo naše raznovrsne kulturno-društvene događaje koje upriličavamo, dakle u konačnici naše aktivnosti. Veliko vam hvala. Doviđenja. Doviđenja. Volim da gledam tebi u oči, u njima vidim istinu. Za nas si raspet, umro na križu, koliko ljubavi si imao. Volim da gledam tvoje lice, na njemu čitam ljubav i žrtvu. Volim da slušam otkud se srca, tvoje je za nas dalo sve. Kriste, tebi vjerujem, novo jutro dan se budi. Kriste, tebi se predajem, tvoja ruka na mom ramenu. Kriste, tebi vjerujem, kad valovi i vjetri pušu. Kriste, tebi se radujem, život si dao za moju dušu. Da gledam tvoje lice, na njemu čitam ljubav i žrtvu. Volim da slušam otkud se srca, koje je za nas dalo sve. Hriste,
tebi vjerujem. Novo jutro, dan se budi, Hriste, tebi se predajem. Tvoja ruka na mom ramenu, Hriste, tebi vjerujem. Kad valovi i vjetri bušu, Hriste, tebi se radujem. Život si dao za moju dušu, Hriste, tebi vjerujem. Novo jutro, dan se budi, Hriste, tebi se predajem. Tvoja ruka na mom ramenu, Hriste, tebi vjerujem. Kad valovi i vjetri pušu, Hriste, tebi se radujem. Život si dao za moju dušu.